Premda ja kažem, komentarac ne radi za nikakva priznanja, jeli? Ali je lijepo kad netko to prepozna, jeli? Na ovaj način. Hvala vama svima što ste se tu odezvali. Čestitam i gospodični Josipi isto na priznanju, a obitelji pokojnog Antonija, evo, želim mir i Božji blagoslov, Božje milosrđu da vam da snage u ovim danima. Hvala vam još jednom svima vama u odboru koji je odabrao me za ovu nagradu i bit će nas, ja se nadam, još i više svaki put. Ja se od srca zahvaljujem svima. Počela sam pisati neki govor, pitala sam predsjednika Soldu neki dan, jel ja moram šta reći? On je rekao, pa le, moraš. Počela sam pisati neki govor i onda sam shvatila da to sve skupa zajedno neće ići tako. Ja vas pozdravljam, posebno pozdravljam svoju obitelj, članove svoje obitelji i pozdravljam moje prijatelje koji su me danas dovezli ovdje. Čestitam gospođi Bravo na ovoj nagradi, a posebno čestitam obitelji Antonija. Antonio i ja nismo bili bliski prijatelji, ali nas je vezalo nešto više, vezalo nas je dobrota. I kao da se sad sjećam njegovih riječi s naše zadnje akcije, dok smo sjedili jedan iza drugog, kad smo posložili stolice na ispred naše crkve, Antonio me potapšao po leđima i rekao, jope, idemo dalje, nema stajanja. Takav je bio Antonio i vjerujem da se sad gore smije. Gledajte, trese mi se ovo sve. O dobroti je pisano jako puno. Pjesama, priča, citata, poslovica, ali mislim da o dobroti najviše govori ona Božja. Ljubite bližnjeg svoga kao samog sebe. Evo, ja bih sve sažela u tome. Prvo bih se zahvalila dragom Bogu što me poslala na ovaj svijet i dodijelio mi ovu ulogu. Onda bih se zahvalila svojim roditeljima, mojoj majci koja je ovdje i mom ocu koji se sigurno gore sad s neba smije radosno. Život me iz rodnog Širokog odveo u Zagreb, gdje radim i djelujem i gdje sam postala s punim ponosom, molim reći, član jedne velike obitelji. A to je ova zaklada zbog koje smo mi večeras ovdje. Gdje god dođem, uvijek volim reći da ja pripadam toj obitelji. Zato što ta obitelj promiče, ne samo promiče, nego pomiče granice ljudske dobrote. I to je nešto što ovu udrugu čini potpuno drugačijom od svih udruga koje egzistiraju u Republici Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Evo, dopustite mi da to tako kažem. Sjetim se jedne afričke priče, život me odveo u Afriku, gdje su sreli jednu malu curicu koja nosi na leđima svog malog brata. I pitali su je seljan, zašto ti tako mala vučeš tako velik teret? Na što im je ona četverogodišnjakinja odgovorila, on nije moj teret, on je moj brat. Tako ja doživljavam sve oko sebe. Na neki način, roditelji su mi pružili put dobrote i ja ga pokušavam slijediti. I nekako kad me pitaju kako sve uspjevaš i bit na molitvi, i bit u bolnici, i bit u Africi, nekako se sjetim, vjerujem da ste gledali onaj film Schindlerova lista, pa kad Oskara Schindlera, njegovi Židovi na kraju filma spašavaju od Nijemaca, a on se prima za glavu i kaže, a mogao sam ih spasiti još. Čini mi se da za dobrotu svi trebamo govoriti, a mogli smo učiniti još. Evo nekako mi, ja volim za sebe reći, mi katolici koji vjerujemo u dragog Boga, nekako imamo za uzore svece koji su nam tako živi primjer kako bi se mogli ponašati jedni prema drugima. Draga mi je majka Tereza koja kaže, Bože učini me svojim oruđem, da ja budem olovka u tvojim rukama, pa ja sam samo olovka u Božjim rukama i trudim se evo slijediti to držanje. Hvala vam svima još jedan put što ste evo danas, kao što je rekao predsjednik, odvojili dio svog popodnevna i došli ovdje. Ja bi ovu nagradu nekako posebno htjela posvetiti svima onima kojih ovdje nema. Ova nagrada možda ove godine nosi moje ime. Svima onima koji sudjeluju u mojim akcijama, a njih je, vjerujte mi, ne na stotine, sada ih je na tisuće, od humanitarne udruge Fra Mladen Krkač pa do mnogih. Da ih sve primim ovdje, moji su prijatelji mene danas rekli u autu, vjerojatno bi stadion bio pun. Žao mi je da nisu ovdje, nadam se da neki od njih gledaju ovo. Posvećujem tu nagradu svima njima koji sudjeluju, koji će sudjelovati u akcijama. Posebno evo posvećujem svojim roditeljima i na kraju možda još bih rekla da sam u svom životu imala priliku imati jedan ljudski primjer
borbe u životu. To je moja rodica Ozana Galić, za koju sam ja prešla ovaj put od 900 km, koja je ove godine nažalost preminula. Ja ovu nagradu posebno posvećujem njoj, jer ja znam da bi ona danas bila ovdje, da je živa, i evo danas su tu njezine sestre i ovo je za Ozanu. Hvala. Hvala vam puno, Bog vas blagoslovio, Bog vas čuva i sve vam najbolje u životu da bude. Hvala vam na svemu, svim našim udrugama. Bog hvala. I sve ti najbolje. Bog hvala.